Svoj posjet Budimpešti gradonačelnik Radić završio je ovdje u Budimpeštanskom operetnom kazalištu, gdje je izveden drugi dio gala koncerta On the Bridge of Music, koji je prošloga utorka izveden i u gradu Osijeku. U predivnoj zgradi kazališta publika je gotovo do posljednjeg mjesta ispunila gledalište, jer uslijedila je prava poslastica. Azene Hidža, On the Bridge of Music, odnosno Na mostu glazbe, Hrvatska i Mađarska nastavile su graditi svoje veze, a zasluge za ovaj koncert, koji je prvo oduševio Osječku, a utorak uvečer i budimpeštansku publiku, idu Osječkom HNK i operetnom kazalištu iz Budimpešte. Vidite da se radi o jednom fenomenalnom, uhodanom i profesionalnom ansamblu kao što je operetni teatar, i tu je bilo nikakvih problema. Znači, to je bila fenomenalna suradnja, sve je glatko teklo, iako smo to sve napravili skoro, pa bih rekao, u zadnji tren od Božića je krenula suradnja. Ali to je sve teklo tako glatko da je to nevjerovatno koliko smo malo. Jedino što nas je korona ubijala, evo to moram priznati. 10 kola ansambla i svaki dan smo tražili nove ljude za izvedbu. Predmijevali smo da će to biti jedan manji koncert, međutim, kako je vrijeme odmicalo, mađarska strana i hrvatska strana su pronašli želju da ovaj koncert bude zajednički koncert mađarskih glazbenika i hrvatskih glazbenika. I evo, dogodio se ovaj jedan veliki koncert koji na svom repertuaru ima, dakle, i Lehara, i Brahmsa, i Gotovca, i Zajca. Dakle, jedna kompilacija mađarskih i hrvatskih skladatelja. Gospođa intendantica i ja smo, tako reći, istovremeno preuzeli upravljanje ustanovama između kojih od tada postoje dobri odnosi. Ta se veza proširila na razne oblike suradnje te rezultirala zajedničkom organizacijom ne jednog, već dvaju gala koncerata u Osijeku i Budimpešti. Veselim se što smo večeras mogli ugostiti osječke umjetnike i dirigenta s kojim također njegujem dobar odnos. Posebno me oduševljavaju radosna lica ljudi koji svesrdno dočekuju umjetnike na ovom zajedničkom ostvarenju dvaju kazališta. Na koncertu su se gradonačelniku Radiću pridružili i prvi čovjek Osječko-baranjske županije, te ministar vanjskih i europskih poslova, koji su još jednom podsjetili na snažne povijesne veze i prijateljstvo dvaju naroda. Ovaj koncert, koji je nastavak onog koncerta prije tjedan dana u Osijeku, gdje zdušno surađuju i Osječko-hrvatsko narodno kazalište i ovdje je opereta, me posjeća na onaj predivni koncert povodom 450. godišnjice Sigetske bitke, kada su opet Hrvati i Mađari branili svoja ognjišta, svoje domove, kada smo imali ovdje onu prekrasnu operu Nikola Šubić-Zrinski. Suradnja i sve ono što je u prošlosti, sadašnjosti, današnjim vremenima, a i u budućnosti između Osječko-baranjske županije i Mađarske ili njihovih, na kraju kraja, jedinica lokalne samouprave, regionalne samouprave, vrlo bitna. Bitna je zbog ljudi koji žive, Hrvati koji žive ovdje u Mađarskoj, a naravno i Mađara koji žive u Hrvatskoj. U Osječko-baranjskoj županiji najveći broj Mađara koji živi. Tako da te naše dvije zajednice koje žive u Mađarskoj i oni koji žive u Hrvatskoj su velika poveznica između nas. Ne smijemo i ne trebamo nikad zaboraviti ni nesebičnu pomoć koju nam je Mađarska pružila za vrijeme Domovinskog rata, i drago nam je da smo danas mogli biti cijeli dan u Budimpešti, da smo večeras ovdje.